tako veliko okruženje mi je stvarno pružilo puno prilika da potaknem i istaknem svoje mišljenje i razmišljanje. Jako velik broj kolega koji rade sa mnom u banci uvijek su tu za raspravu i za pomoć i uvijek nude nove i različite ideje, te smo uvijek voljni raspravljati o njima. I naravno u banci, pošto ima puno posla, svakodnevni poslovi nose svoju dinamiku i izazove i to je nešto što me motivira da svakim danom budem sve bolji. Studiraj računarstvo na Veleučilištu u Bjelovaru i budi ti dio dinamične i kreativne ekipe.